Radovi na zgradi osnovne škole Antun Mihanović u Slavonskom Brodu već su u tijeku. A ovo je samo jedna od ukupno 4 gradske škole koje bi trebale biti energetski obnovljene. No da bi se radovi na energetskoj obnovi financirali, grad Slavonski Brod morao se ponovno zadužiti. Odluka o novim zaduženjima usvojena je na prošloj, 11. sjednici gradskog vijeća i to jednoglasno, a tada je usvojen i rebalans proračuna. Međutim, odluku o izvršavanju proračuna zbog novih je kredita bilo potrebno izmijeniti i dopuniti, zbog čega je sazvana izvanredna sjednica, na kojoj je to i učinjeno. Ispred kluba Hrvatske demokratske zajednice ćemo prihvatiti ovaj prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o izvršenju proračuna. Prihvaćamo izmjene i dopune odluke o izvršavanju proračuna grada Slavonskog Broda za 2019. Odluka je usvojena sa 20 glasova za i jednim suzdržanim. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Kako navode iz grada, izmjene odluke o izvršavanju proračuna predložilo je Ministarstvo financija nakon što je pregledana dokumentacija o zaduživanju. Rečeno nam je da u odluci o izvršavanju proračuna moramo taksativno nabrojati elemente, znači za sve kredite i to za zaduženja po godinama, znači za 2019. posebno i za 2020. posebno. Evo to smo odlukom, odnosno izmjenama i dopunama učinili, ispravili i to je razloženje. Podsjećamo, osim energetske obnove škola, grad podiže i kredit za energetsku obnovu javne rasvjete u iznosu od 15 milijuna kuna. Oporbeni vijećnici na sjednici su istaknuli i neke primjedbe. Molim samo kratko obrazloženje zašto ove dokumentacije koje smo dobili putem e-maila nema i tog dopisa, odnosno prijedloga od strane ministarstva. I ako je moguće, zamolio bih vas da nam isti proslijedite ili date nam uvijek. Mi smo na zadnjoj sjednici tražili tehnoekonomsku analizu i analizu troškova koja se odnosi konkretno na ovaj kredit. Niste nam je dali, mi ćemo prihvatiti vaš prijedlog nakon što vidimo tu analizu, inače ostajemo suzdržane. Prihvaćamo sve vaše konstruktivne prijedloge, iako nijedan naš niste, a uvijek na kraju do toga dođemo, kao i ovaj puta, jel? Ne želimo izvanredno prihvaćati ništa na pamet. Vijećnici su se ponovno osvrnuli i na nepoštivanje poslovnika o radu gradskog vijeća. U članku 115 poslovnika gradskog vijeća piše da se prije početka svake sjednice mora usvojiti zapisnik od prethodne. Niste nam poslali zapisnik za ovu sjednicu, iako je to u stvari izvanredna sjednica, a od zadnje je prošlo već više od 48 dana. Odluka je, navode iz grada, morala biti donesena žurno jer su projektne aktivnosti već u tijeku. Kada se sve zbroji, za projekte energetske obnove škola i javne rasvjete, grad će se zadužiti u visini od gotovo 35 milijuna kuna.